te mudar, que já está tendo malu kazaljku okrenuti prema suncu. Ovaj broj 12 nam pokazuje sredinu, sjever. Ovo nam ovdje pokazuje sjever, a vamo jug. Evo, to vidimo i na busoli, što nam pokaziva da je to tačno. Znači, mi uz pomoć sata možemo odrediti kako ćemo se, kako ćemo se pronaći, kako ćemo neđe...